Pozdrav dragi moji! Prošlo je nekoliko mjeseci od kad smo margotirali ovu dunju, a sad je došao trenutak da provjerimo da li je postupak uspio. Na grani je još uvijek pročišćena kantica koju smo redovito zalijevali i evo vidite, baš se lijepo vidi korijenje kako izbija iz grane, a vidi se i po rubu posude kako izbija. To je jasan znak da je margotiranje uspjelo i da je biljka spremna za presađivanje. Sad ćemo pažljivo odrezati granu s roditeljskog stabla. Kod margotiranja iznimno je važno pažljivo odabrati granu. Idealno da se nalazi u gornjem ili srednjem dijelu krošnje, u sunčanom položaju jer te grane su snažnije i zdravije. To što naša biljka već ima plodove, to je znak da je odabir bio pravi. Sada ćemo pažljivo skinuti kantu sa grumena. Moramo paziti da ne oštetimo korijen. I evo ga, grumen je vani. Tako lijepo isprepleten sa korijenjem. Ovako divno strukturiran korijen možete dobiti samo kad izaberete pravu granu i kad redovito zalijevate. Kad birate granu za margotiranje, važno je da vam grana pokazuje znakove zrelosti sa čvrstom korom i dobro razvijenim pupovima. Pravilnim odabirom grane povećavamo šansu da ćemo dobiti snažnu i rodnu biljku. Sadnicu dunje presađujemo u veću kantu, ispunjenu mješavinom zemlje i supstrata. Prvo sam iskopao rupu odgovarajuće veličine gdje ću staviti grumen sa korijenjem. Kanta mora imati drenažne rupe koje će pomoći da višak vode otječe i spriječi truljenje korijenja. Ostatak zemlje koristim za popunu praznina i lagano potisnem oko grumena kako bi biljka bila stabilna. I evo ga. Kad ovako margotiranu dunju posadimo, biljka se još neko vrijeme prilagođava novom prostoru. Bitno ju je redovito pratiti, zalijevati i zaštititi od jakog sunca u prvim danima. Dakle, treba je staviti u sjenu. Već nakon tjedan dana moći ćemo je staviti na sunce, ali moramo paziti da sunce ne bude jako. Sada temeljito zalijevamo dunju. Važno je da zemlja oko korijena bude dobro natopljena kako bi biljka imala dovoljnu vlagu za oporavak i rast. Zalijevanje radim polako i pažljivo kako ne bi isprala zemlju ili oštetila korijen. Ovo je ključni trenutak u njezi biljke nakon presađivanja. Zanimljivo je da je margotiranje, iako djeluje kao stari način razmnožavanja biljaka, i danas jedna od najpouzdanijih metoda za dobivanje zdravih sadnica koje brzo počimaju rasti. Također, biljke dobivene margotiranjem često su otpornije na bolesti i daju, prije svega, identične plodove kao roditeljske biljke. Zanimljivo je da dunja, iako nije tako popularna kao jabuka ili kruška, ima vrlo vrijedne zdravstvene i kulinarske osobine. Plodovi su bogati pektinom, a tradicionalno se koristi za pravljenje džemova, pekmeza i rakije. Iako dunja sadrži nešto manje šećera nego druge voćke, svega 10%, pa tako daje i manju količinu rakije, njezin poseban okus i aroma čine je vrlo traženim na tržištu. Da kažemo nešto i o plodovima na margotiranoj grani. Plodovi za sad izgledaju lijepo i oni će dozrijevati. Međutim, ako se biljka ne aklimatizira u potpunosti, plodovi će otpasti. Ako mi to ranije primijetimo, mi moramo otkinuti plodove biljci da ne crpe energiju. Za kraj pokazat ću vam
na koji način možete pravilno prihraniti dunju. Ja zato koristim Bopon za prihranu korijena koji sadrži hranjive tvari koje potiču razvoj snažnog i zdravog korijenog sustava. One u sebi sadrže fosfor, dušik i kalij. Fosfor potiče rast korijena i ukorijenjavanje, dušik pomaže u razvoju zelenih dijelova biljke, a kalij povećava otpornost biljke. Ja to koristim da biljka što lakše prebrodi stres nakon presađivanja i bržeg ukorijenjavanja. Već nakon nekoliko tjedana vidjet ćete razliku oporavka listova i jačanja biljke. Ne morate ovo vi koristiti i nije neophodno, ali budući ja planiram biljku zasaditi na jesenu zemlju, želim da što i jača i stasitija bude za to. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan i zanimljiv. Ako imate pitanje ili iskustava sa markotiranjem, slobodno ih podijelite u komentarima. Ne zaboravite pratiti kanal za još korisnih savjeta. Hvala što ste gledali, srdačno pozdrav!